korelacija potrošača i zaštite okoliša. Potrošači po definiciji uključuju sve nas i mene kao predsjednika SAD-a. Potrošači su najveća gospodarska skupina na koju utječe skoro svaka javna ili privatna gospodarska odluka. Oni su najvažnija skupina čiji se stavovi vrlo često ne čuju. Glas potrošača mora se čuti. John F. Kennedy. Sve je veća potražnja za sirovinama, a sve je manje resursa. Posljedice dosadašnjih obrazaca potrošnje na klimu i okoliš su veliki. Troši se energija i povećava emisija CO2. Potrošači bacanjem hrane bacaju i druge resurse, kao što su voda, zemlja, bioraznolikost i energija. U zemljama s nižim dohotkom vrši se krčenje šuma kako bi se oslobodilo zemljište za poljoprivrednu proizvodnju. Promjene u iskorištavanju zemljišta i općenito poljoprivreda utječu na biološku raznolikost. Pesticidi mogu dovesti do izumiranja čitavih vrsta sisavaca, ptica, vodozemaca i kukaca, uključujući pčele. Pčele i drugi kukci od vitalne su važnosti za globalnu proizvodnju hrane jer oprašuju 3/4 svih usjeva. Pčele igraju važnu ulogu u održavanju ekološke ravnoteže kroz biološku raznolikost u prirodi. Oprašivanjem kultiviranog i samonikog bilja održavaju biljnu raznolikost i time sudjeluju u lancu proizvodnje hrane i održavanju ekosustava. Generalna skupština Ujedinjenih naroda na zasjedanju 20. prosinca 2017. godine usvojila je rezoluciju kojom se 20. svibnja proglašava Svjetskim danom pčele s ciljem podizanja svijesti o značaju pčela i drugih oprašivača. Pčele štite i njeguju ekosustav, životinjske i biljne vrste i time pridonose genetskoj i biološkoj raznolikosti na Zemlji. One sustavno obilaze cvjetove u svom okruženju i time uz odgovarajuću biotehnologiju su najbolje pokazati zagađenje okoliša. Možemo reći da su pčele indikator zagađenosti prostora. Zadnjih godina pčelama prijeti velika opasnost od izumiranja. Što bi se dogodilo kad bi pčele izumrle? Albert Einstein je upozoravao, nestanu li pčele s lica zemlje, čovjeku kao vrsti neće preostati više od 4 godine života. Kako potrošačice i potrošači mogu pomoći pčelama? Sadite cvijeće bogato nektarom. Izbjegavajte korištenje pesticida u poljoprivredi. Kupujte med od pouzdanih pčelara koji znaju što rade i kako se štite ovi vrijedni kukci. Ekosustav je ekološki sustav nastao uzajamnim odnosom između živih bića i okolnog okoliša. Stoga, potrošačice i potrošači promjenom svojih navika mogu uvelike doprinijeti zaštiti okoliša i postizanju pronalaska rješenja za problem bacanja hrane, a samim time i bacanja resursa. Uz Europsku komisiju i Ujedinjeni narodi su postavili cilj održivog razvoja 12-13, koje nalaže da se do 2030. godine prepolovi bacanje hrane po stanovniku. Znate li da se u Hrvatskoj godišnje baci oko 400.000 tona hrane? Ukoliko bi se smanjilo bacanje hrane, utoliko bi se doprinjelo uštedi vode, zemlje i energije, te zaštitila bioraznolikost, odnosno potrošači bi doprinjeli zaštiti okoliša.